Nastaviti s još jednom pričom iz jednog dijela Zagreba. Iako na spomen Jakuševca mnogi pomislite da opet neki problem u pitanju vezano uz odlaganje otpada. Ne, ovo je sasvim drugčija priča. Na Jakuševcu se nalazi i Valdorfska škola u Zagrebu. 90. godina obilježava se osnutak prve Valdorfske škole u svijetu. Tad je to Rudolf Steiner napravio u Njemačkoj. A prije 15 godina osnovana je Valdorfska škola u Hrvatskoj. S obzirom na to da je verificiran program od ministarstva i da je u tom smislu ravnopravna svim drugim javnim školama, ona bi mogla biti jednaka kao i sve druge, ali ipak nije. Pristup djeci u toj školi se razlikuje od pristupa u drugim školama. Biti ljudsko biće znači vješto uravnotežavati potencijalnu neravnotežu. To se već može vidjeti u učenju prvih dječjih koraka i nastavlja se kroz stjecanje govora. Zapažanja o ovim razvojnim stupnjevima pokazuju da pokret utječe na fiziološki razvoj. Istraživanja dokazuju da dijete zapamti 30% onoga što čuje, 40% onoga što vidi, a 90% onoga što učini pokretom. Zato valdorfski prvašići ne sjede u školskim klupama, već u takozvanoj pokretnoj učionici skaču po njima. Volim matematiku i još volim raditi forme. Lijepo mi je zato jer se mogu igrati s prijateljima i imamo jako veliko dvorište u školi. Matematika se također uči u pokretu. Umjesto apstraktnog, formalnog i kvantitativnog načina ocjenjivanja brojkom, učenikov se razvoj kvalitativno prati i opisno ocjenjuje. Zajednički rad učitelja i roditelja temelj je ostvarivanja školske zajednice. Ono što sam htjela da mi dijete nema izgrađen taj natjecateljski duh, nego ono što je važno je ono unutra, da je smireno, staloženo, samopouzdano i kad završi školu i kad se krene zapravo suočavati sa stvarnim svijetom vani, puno će to lakše podnijeti nego dijete koje je sasvim drugačije odgajano. U višim razredima djeca svladavaju praktične djelatnosti poput obrta, ručnog rada, vrtlarstva. Malo dijete hvata svijet svojim prstima. Manualna spretnost i misaona aktivnost usko su povezane i imaju važnu ulogu u dječjem razvoju. Umjesto udžbenika, učenici zajedno sa svojim učiteljima izrađuju stručne radne bilježnice, a nastava se organizira po tematskim razdobljima od 3 do 5 tjedana. Drugčije učimo i nemamo ocjene do 7. razreda, tek u 7. ćemo dobiti ocjene, do sad imamo opisne ocjene. I neke stvari učimo prije, neke kasnije. Da, uglavnom to. Ljudski je život prepun ritmova. Oni imaju bitnu ulogu u životnim i kognitivnim procesima. Svaka ritmička razmjena istodobno je i proces transformacije. Euritmija je posebna vještina koju učenici svladavaju pokretom. Umjetnost utkana u cjelokupnu nastavu neprestano obnavlja i produbljuje djetetovo zanimanje i uključivanje cijele osobnosti u proces učenja. Gdje se puno lakše može pokazati potencijal onoga tko je zapravo umjetnik, a u onim drugim školama možda to nije moguće jer su previše fokusirani na učenje i sve, ovdje je puno lakše učiti i raditi možda neke druge izvanškolske aktivnosti. U Hrvatskoj postoje samo 3 alternativne škole, Montessori i 2 Valdorfske. Zakon o školstvu iz 2008. nakratko je približio Hrvatsku europskim zemljama koje podupiru pravo na izbor školovanja. No zbog recesijskih mjera ponovno je ukinuto državno sufinanciranje, pa roditelji koji žele odabrati školu za svoje dijete moraju plaćati. Mi želimo doznati što djeca trebaju sad i ne usredotočujemo se na to što će oni raditi u budućnosti. Oni će to sami otkriti ako imaju samopouzdanje i neke sposobnosti. Radit će ono što im treba u životu. Možemo reći da su naši bivši učenici općenito uspješni, ali ne fokusiramo se na to da od njih oblikujemo uspješne ljude. Jednostavno želimo zdravu djecu koja će učiti cijeloga života, biti kreativna, imati socijalne i mnoge druge vještine. Kako je prva Valdorfska škola osnovana prije 15 godina, mnogi su njezini učenici danas studenti, majstori, sportaši, poduzetnici, umjetnici. Još ne postoji srednja Valdorfska, pa se djeca upisuju u redovite srednje škole. Upravo samopouzdanje i realne slike o vlastitim sposobnostima koje su dobili u ovoj školi trebali bi biti temelj za nastavak školovanja i uspjeh na odabranom putu.